Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, počinje regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što smo za danas pripremili. Udruga SOS Virovitica i Ministarstvo pravosuđa održali okrugli stol pod nazivom Sustav podrške žrtvama i svjedocima na lokalnoj razini. Život je lakši uz pomoćnike. Za 11 oboljelih od multiple skleroze u Virovitičko-podravskoj županiji asistenti su u spas u obavljanju svakodnevnih životnih potreba. Lila Kovač iz mađarskog grada Vilanja nova je regionalna vinska kraljica. Orahovica dobila centar za posjetitelje. Sve to zahvaljujući prekograničnom projektu Mađarsko-hrvatske vinske priče. Od 2. siječnja ove godine Ministarstvo pravosuđa Republike Hrvatske financira trogodišnji program pod nazivom Mreža podrške i suradnje za žrtve i svjedoke kaznenih djela, u čemu je danas održan i okrugli stol u Virovitici. Cilj projekta je osnivanje i financiranje aktivnosti partnerske mreže organizacija za podršku i pomoć žrtvama i svjedocima u županijama u kojima nisu osnovani odjeli za takvu podršku žrtvama. Među njima je i Virovitičko-podravska županija, koja iz dana u dan svjedoči raznim oblicima nasilja, od onih obiteljskih, nasilja nad ženama ili muškarcima, do nasilja među djecom. U tim slučajevima oni koji najviše pate su žrtve, no nije lako biti ni svjedok. Pružanje tehničke i emocionalne podrške žrtvama i svjedocima nasilja tijekom sudskih postupaka provodit će i Virovitička udruga SOS. Sve te osobe će dolaziti na sudove i pružati pomoć i podršku na sudovima. I izuzetno je nam je važnosti da to budu provjerene osobe, znači da nema nikakovih sumnjivih osoba koje se kreću po državnim tijelima. Mi ne ulazimo u nadležnosti bilo koje institucije, nego ljudima jednostavno objašnjavamo što ih u sudskom procesu očekuje, na što mogu naići, što im se, na što oni u okviru toga imaju prava. Mislim da u tom segmentu stvarno postoji velika potreba jer su žrtve često zbunjene, trpe dugo nasilje, nemaju samopouzdanja, plaše se i sustava i svega i one se najčešće obraćaju. U sklopu projekta Razvoj usluge osobne asistencije za osobe s invaliditetom vrijednim nešto više od 1.400.000 kuna, 11 korisnika oboljelih od multiple skleroze, bolesti iz 1000 lica, dobilo je pomoć, i to u obliku osobnih asistenata. Koliko znače i na koji način asistenti pomažu oboljelima, provjerila je i naša ekipa. Ne bira vrijeme niti pokazuje znakove upozorenja. Pravila za nju jednostavno ne postoje. Zovu je bolest 1000 lica, a Zvonimir Rakijašić s multiplom sklerozom upoznao se prije nešto više od 20 godina. Kako kaže, sve je krenulo iznenada, bez ikakvog upozorenja. To je bila 97. nekako. Onda sam počeo osjećati, kako bi se reklo, te prave ovoga posljedice. Onda sam počeo ravnotežu gubiti, padati. Onda je, da kažem, da izvinite, letilo sve pod mene, nisam mogao kontrolirati ni stolicu, ni mokraću, ništa. Trnjenje ruku i nogu, oslabljeni vid, vrtoglavice, slabljenje motoričke snage, zamor, gubitak pamćenja samo su neki od problema s kojima se oboljeli od multiple skleroze svakodnevno susreću. Počeo sam, kako bi rekao, ravnotežu, to mi je bilo prvo, što bi se rekao, hodo sam, što bi se rekao, kopijan, jel? I tu je počelo, jel, padanje, i malo po malo sam gubio snagu, gubio tom snagu kretanja, gubim ravnotežu, padam i polako ta bolest napreduje, napredovala je, jel? I sada sam došao do
do kolica, jednostavno rečeno. Suživot s multiplom sklerozom sve je samo ne jednostavan. Oboljele postepeno dovodi do nesposobnosti različitog stupnja, zadire u sve aspekte života i dovodi do socijalne i fizičke izolacije. I baš tu uskače Marijan, osobni asistent koji 4 sata dnevno, 5 dana u tjednu pomaže Zvonimiru. Dolazim ujutro i odmah je tu pomoć od ustajanja, pošto ne može sam, osobne higijene, doručak, vježbe, česti odlasci k doktoru, zubaru, to sve obavljamo nas dvojica zajedno. Puno mi znači, premda, da kažem, on je samo 4 sata da ga samo tu. I u to vrijeme, recimo ujutro, on dođe, digne me iz kreveta, obuče me, digne me, odveze me u kupaonu da obavim higijenu i tako. Ja. I onda i doručak mi servira i vježbamo i puno kažem toga. Sve to zahvaljujući projektu Razvoj usluge osobne asistencije za osobe s invaliditetom, koji za cilj ima poboljšanje kvalitete života oboljelih. Imamo 11 korisnika, 11 asistenata, vrijednost projekta je 1,408,000 kuna. Ovaj projekt se provodi 24 mjeseca i sada smo aplicirali na nastavak projekta koji će krenuti 1.4. iduće godine i povećali smo broj korisnika i broj asistenata na 17 korisnika i 17 asistenata i zaposlit ćemo još jednog koordinatora. Iako, kako kaže Zvonimir, depresija zna nekada pokucati na vrata, najvažnije je ne predati se. Ističe kako je važno probuditi svijest o pomaganju, upoznati društvo s tom bolešću te omogućiti oboljelima bolje životne uvjete, te pokazati da su volja, želja i snaga ključni u suživotu s tom nemilosrdnom bolešću. Proteklog vikenda Orahovica je dobila regionalnu kraljicu, i to vinsku. U sklopu projekta Mađarsko-hrvatske vinske priče ovo je treća manifestacija po redu, a osim domaćih djevojaka natjecale su se i djevojke iz mađarskog grada Vilanja, iz kojeg dolazi i pobjednica Lila Kovač. Prijavila se i između 8 natjecateljica na kraju i pobjedila. Lila Kovač iz Vilanja, regionalna je vinska kraljica 2018. godine, a njena spretnost u posluživanju vina članovima žirija bila ističe presudna za pobjedu. Vrlo sam se iznenadila, ali mislim da je bilo presudno što sam znala otvoriti bocu. Nisam se nadala pobjedi. Kvalificirala sam se za vrijeme vinskog festivala u Vilanju jer sam tamo pobjedila i kada smo stigli tu, nadala sam se da ću biti među najboljima. Vinska kraljica mogla je postati djevojka između 18 i 35 godina s područja Hrvatske ili Mađarske, a izabrana je na vrijeme od godinu dana. Osim praktičnog znanja, djevojke su morale pokazati i teorijsko znanje o vinima. Nisam baš zavidio natjecateljicama. Naime, stavimo ruku na srce, otvaranje boce je ipak muški posao, ali vidjeli ste i sami, one su bile spremne i sve su dale od sebe i uspjele u tome. Osim toga, ocijenili smo i izgled, njihove nošnje i odgovore na naša pitanja. Znanja su stvarno osnovna, znaju prepoznati vino, znaju sorte vina, ali nešto više od toga nismo ni tražili, ni smo očekivali. Ipak je to manje više jedna populacija iz folklornih društava koje se s vinom susreće na najljepši mogući način. Piju ga za zabavu i za neki užitak. No, neke stvari su ipak presudila u odabiru vinske kraljice. Ono što je bilo presudno je bilo neko umijeće, kako barataju sa bocom, vadičepom, kako nam toče vino, kako odabiru boce, čaše za uzetu bocu. I tu su se pokazale najveće raznolikosti, ko s time barata, ko ne. Ono što mogu pohvaliti, sve boce su otvorene, sve boce su rastočene, što znači da je misija završena time. Vinska kraljica svojom osobnošću simbolizira i vinsku kulturu, a sve s ciljem širenja kruga ljubitelja, potrošača i prijatelja vina i vinorodnog područja. Njezin je izbor organiziran u sklopu prekograničnog projekta Mađarsko-hrvatske vinske priče, koji se financira iz programa Interreg. Zahvaljujući tome, Orahovica je dobila i novi centar za posjetitelje.
Zgradu smo rekonstruirali baš u sklopu projekta. Vrijednost ovih radova je gotovo 3 milijuna kuna. Ova zgrada je nekada bila stara ložiona, pa kasnije radiona, a evo danas je pretvorena u centar za posjetitelje, u sklopu kojega će biti i kušaona vina i izložbeni prostor, i gore na katu u potkrovlju bit će prostor za edukacije i za seminare. A iako je vinska kraljica samo jedna, s obzirom na prikazano znanjem, svih 8 natjecateljica moći će jednako promovirati vino, vinogradarstvo i vinarstvo njihovog kraja. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Ponovno smo s vama sutra. Do tada lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri.